Većina ljudi gura onu priču koja njima odgovara da se poklapa sa njihovim uvjerenjima, pa danas Bitcoin ide na mjesec, sutra već počinje novi bear. Zato pripremi se za najbolji i najgori scenarij jer istina će biti negdje u sredini. Danas ću sa vama podijeliti jednu ideju kad bi se mogla dogoditi prava prekretnica za tržište kriptovaluta i prokomentirat ćemo događanja oko jednog AI projekta kojeg smo ne tako davno spominjali na kanalu jer ste vi to tražili. Spremni? Pa krenimo! Dakle, ovo je tjedni prikaz, svaka svijeća predstavlja jedan tjedan, da spomenem radi vas koji ste novi u kripto svijetu. Jučer u anketi puno vas je objasnilo da su svjesni da smo prebrzo rasli i da tržište treba uzeti malo zraka. Odmah da se zahvalim svima koji su sudjelovali u anketi u trenutku snimanja ovog videa, preko 250 vas je glasalo. Hvala vam, svaka čast, ali ako još niste glasali, pozivam vas da glasate. Link na anketu će biti u istaknutom komentaru i u opisu videa. Zapamtite, nema pogrešnog odgovora i onda bi prokomentirali rezultate, ali i odgovore u videu idući tjedan. A znate zašto? Jer upravo želim da ostanemo otvorena uma, jer zapamtite, nije poanta tko je u pravu ili u krivu, već tko se bolje i brže prilagodi situaciji. Dakle, prebrzo smo rasli i to je činjenica i svatko ima ideju zašto je to tako. Jedni će reći zbog ETF-a, drugi zbog halvinga, treći zbog lijepog vremena i to je sve u redu. No, činjenica je i da ovdje imamo dosta podrške, kao što vidite, iz prethodnog bula od vrhova iz 2021. godine. I nedavno sam rekao članovima kanala da se ne bi čudio da ostanemo u ovom rangu, dakle između ove crvene i ove druge koju prekriva ova žuta, još barem mjesec, dva. Trenutno smo unutra 2 mjeseca. Isto kao što smo imali prošle godine, kad smo između 25 i 31 cca bili oko 7 mjeseci. Isto smo od lokalnog vrha do važne podrške radili korekcije nešto manje od 20%, kao što to imamo i ovdje. Jedino što je ovdje veća vjerojatnost da se nećemo toliko dugo zadržati u ovoj zoni, no možda moramo ipak platiti danak što smo prebrzo rasli i napustili prebrzo ovu tu zonu. Kao što znate, to je i mene iznenadilo. No kada najranije očekivati preokret? Pokazat će nam drugi čart. Taj drugi čart je ništa drugo nego prikaz dioničkog američkog indeksa S&P 500 gdje znamo da Bitcoin, a time i cijelo kripto tržište uvelike ovisi o njegovom kretanju i Bitcoin je upravo krenuo u svoj veliki pohod krajem 10. mjeseca prošle godine, povukavši za sobom altcoine, kada vidite da je okvirno tada i S&P odradio lokalno dno. Dakle, na tjednom svom prikazu, jer sam prvo htio da vidite veću sliku, a ako vas zanima zašto je ova tu crvena isprekidana linija, ovdje ona nam je izuzetno važna podrška i ujedno all time high iz početka 2022. godine. No da bi objasnio ostale dijelove, prebacit ćemo se na dnevni prikaz. Nisam fan projekcija, predviđanja, ali ova mi se čini jako zanimljiva, zato molim obratite pažnju. Ova plava sjena je ništa drugo nego projekcija ovog tu poteza za S&P 500 dionički indeks koji pokriva upravo 9. i 10. mjesec prošle godine i projicira se upravo do naše crvene vodoravne isprekidane linije za koju smo rekli da je važna podrška i vrh iz proteklog bula i to je neka okvirno krajnja točka do kuda bi mogli ići gdje bi mnogi počeli sa onim ovo je novi bear, a S&P 500 bi odradio klasično testiranje prethodnog vrha što je samo po sebi u stvari bullish. Sad se postavlja pitanje čemu ove žute i narančaste okomite linije.
Sve postaje jasnije kada uključimo Relative Strength Index, RSI i Stochastic RSI i vidimo da je trenutak gdje prolazi ova okomita žuta isprekidana linija kada smo prvi put došli RSI jako blizu 30, a Stochastic RSI je bio ispod 20 i plava linija se počela križati iznad narančaste. Vidimo da imamo jako sličnu situaciju sada gdje sam povukao upravo tu žutu liniju i gotovo identična stvar. RSI na gotovo 30, Stoch RSI ispod 20 i plava ide iznad narančaste. Ovaj drugi dio sa narančastim isprekidanim linijama je ništa drugo nego onda ponavljanje situacije gdje S&P 500 obrađuje lokalno dno i kreće u novi pohod prema gore. Po toj projekciji, da ne idemo naravno u dan, to bi se najranije trebalo dogoditi upravo u drugoj polovici idućeg mjeseca. Dakle, ne uzimajte ovaj 25. kao zdravo za gotovo. No to nije sve. Zato idemo pogledati još na tjednom čartu gdje vidimo da nam se Stoch RSI upravo spušta uskoro ispod 20, što znači u narednom periodu njegovo potencijalno zakretanje prilično slično kao što smo to imali prošle godine. Dakle, po svemu sudeći, velika je vjerojatnost da ćemo imati još minimalno 3 tjedna do potencijalnog zakretanja i konačnog postavljanja dna. Kao i uvijek, govorimo o vjerojatnostima, nikako sigurnostima. Kad govorimo o zakretanju, mislim na scenarij da je plava iznad narančaste i vrijednost iznad 20 gdje bi vidjeli da se momentum vraća. Budući da sam u jednom videu spominjao AI projekt Deep South, skraćeno South, a bilo je upita da napravim mali update, pa eto idemo kratko. Prvo cijena, dakle Deep South je dosta uspavan kao i većina tržišta, te nakon što smo došli do cijene od $14, uslijedile su dvije korekcije gdje smo testirali podršku između $5 i $6, što su biti bili upravo all time high-evi iz drugog mjeseca ove godine. Volumen prilično mali, no većina coina na tržištu ima volumen trenutno u opadanju. Tim radi i dostavlja i sklapaju se partnerstva. Posebno bih istaknuo njihovo partnerstvo sa NuCoCloud, koji su prvi blockchain projekt iz Njemačke koji je javno financiran, a imaju partnere poput Kudos i Telosa, što možete i vidjeti ovdje. No što se tiče samog Deep South, odnosno South, rekli smo da stalno grade. Evo sad je pokrenuta i web platforma s vizualnim i konverzacijskim AI značajkama, a osim navedenog u idućih mjesec dva planiraju još AI integracija, predstavljanje premium modela sa pretplatama, listanje na CEX i ukidanje takse za kupnju i prodaju. Kratko smo o Southu, a što se tiče tržišta, kao što i sami znate, ovo su samo vjerojatnosti, nikako sigurnosti. Te sam vam htio prezentirati na ovaj način ideju kada bi potencijalno najranije mogli očekivati promjenu na tržištu Bitcoina i drugih kriptovaluta u korelaciji sa dioničkim tržištima. Napominjem da to ne znači da ćemo odmah poletjeti, no tada bi većina altcoina mogli početi postavljati svoje novo ili lokalno dno. Ja mogu biti naravno potpuno u krivu. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom drugom videu. Pozdrav!